Od 20. do 26. kolovoza 2023. godine planet su ponovno pogodili nepredvidivi događaji uzrokovani klimatskim promjenama. U meteorološkoj povijesti ovih 7 dana zabilježeni su brojni temperaturni rekordi nesnosnih vrućina. A ovo je tek početak. Sile prirode zadavale su razorne udarce jedan za drugim, donoseći nove katastrofe svaki dan. Dana 20. kolovoza tropska oluja Hilary snagom uragana četvrte kategorije pogodila je zapadnu obalu Meksika, poluotok Kalifornija i jugozapad SAD-a. Donijela je rekordnu količinu oborina, ozbiljne poplave, odrone i klizišta. Hilary je postala prva tropska oluja koja je pogodila Južnu Kaliforniju u posljednje 84 godine. Zbog divljajuće katastrofe, većina cesta u državi postala neprohodna, a tisuće letova je otkazano. Čitava su naselja završila zatrpana tonama blata i krkotina, ljudi zarobljeni u opasnoj zamci morali su biti evakuirani buldožderima. Dana 21. kolovoza niz prirodnih katastrofa pogodio je zemlje Južne Amerike. Šumski požar je izbio u argentinskoj općini San Luis, a vulkan Ubinas se probudio u Peru. U Čileu su dvoje ljudi izgubili život zbog poplava u južnom središnjem području. Sljedećeg dana kataklizme su s novom snagom pogodile različite regije planeta. Dana 22. kolovoza izbio je veliki šumski požar u pokrajini Çanakkale na sjeverozapadu Turske. Nošen vjetrom, požar se proširio na velika područja. U gašenju požara sudjelovala je specijalna oprema i avijacija. Požar je izazvao masovnu evakuaciju iz obližnjih sela i doveo do obustave plovidbe kroz tjesnac Dardanelle. Nakon ovog događaja, brojni ljudi će morati započeti svoj život ispočetka. Sve je iščezlo, sve je nestalo, nažalost ništa nam nije ostalo. Ovdje sam izrađivao suvenire, imao sam radionicu ovdje. Prije sam ih prodavao na veliko, a kao što vidite sad je sve izgorjelo, pretvoreno je u pepeo. Ništa nismo mogli spasiti, čak ni betonsku kuću. Požari su planuli tako brzo da nismo ni shvatili što se događa. Nema se što za reći, nevjerovatno je teško. Ne daj Bože da itko ikad prođe kroz to. Prošli smo kroz pakao, jako, teško, jako. Svatko tko je kroz to prošao, razumijeće. Moji 20 do 30 godina rada je nestalo, vrlo obeshrabrujuće. Istoga dana, olujom su pogođeni i stanovnici zapadnog dijela Saudijske Arabije. Glavni udar oluje pogodio je gradove Meku i Džedu. Orkanski vjetrovi i kiša doslovno su oborili ljude s nogu, s lakoćom rušeći reklamne panoje metalne konstrukcije. Stanovnici Indije i dalje trpe zbog jakih kiša. Istoga dana u gradu kod Dvara nalet vode odnio je automobil. Ceste su bile zatvorene zbog poplava i odrona. 22. kolovoza oluja s lučom pogodila je sjevernu pokrajinu Buenos Aires u Argentini. Grad Pergamino je najteže pogođen. Neka zrna tuča dosezala su veličinu teniskih loptica. Nesreća je oštetila velike kuće i automobile. U drugom dijelu svijeta, oluja s tučom pogodila je grad Kati Wrocławski u Poljskoj. Na dijelovima je rušila stabla. Istoga dana, tropska oluja Harold pogodila je jugoistočnu obalu Teksasa, uzrokujući obilne kiše i lokalne bujične poplave. Nakon što je dosegao kopno, intenzitet vjetra počeo se smanjivati i oluja se transformirala u tropsku depresiju. Međutim, obilne kiše su potrajale, bez struje ostalo više od 23.000 ljudi. A 23. kolovoza, tropska oluja Franklin pogodila je Dominikansku republiku, zbog čega je evakuirano više od 5.000 ljudi. U katastrofi je oštećeno više od 1.000 kuća i zgrada.
Najviše su stradale istočne regije i glavni grad Santo Domingo. Izvanredno stanje je proglašeno u gotovo polovici pokrajina u zemlji. Istovremeno, u Rusiji su obilne kiše poplavile primorski kraj. U nekoliko sati u Vladivostoku je pala gotovo polovica mjesečne količine padalina. Usurijusk je također potopljen. Autobusi i automobili postali su zarobljenici prirodne sile, a pješake su nosile vodene struje. Požari nastavljaju bjesniti u Grčkoj. Vatra je zahvatila ceste, plaže i stambene kuće. Do 23. kolovoza zabilježena su 64 požara i nove žrtve. Na sjeveroistoku zemlje pronađena su tijela 36 migranta koji su stradali u požaru. Sljedećeg dana vruće vrijeme u Južnoj Njemačkoj zamijenilo je nevrijeme sa obilnom kišom i grmljavinom. Nekoliko ljudi je ozlijeđeno zbog srušenih stabala. I u Indiji, u gradu Kulu, Himachal Pradesh, nekoliko visokih zgrada srušilo se zbog velikog odrona uzrokovanog monsunskim kišama. Zahvaljujući preliminarnoj evakuaciji, nije bilo žrtava. U Brazilu je snažna oluja bjesnila u državi Sao Paulo. Snažan vjetar čupao je stabla, rušio stupove i prevrtao automobile. 25. kolovoza poplavljene su ulice Vladivostoka u Rusiji, dok su u gradu Vajborgu stanovnici snimili vodeni tornado. U američkoj saveznoj državi Luisijani požari su zahvatili površinu od oko 6000 hektara. Kompletno stanovništvo grada Maryvilla je evakuirano. Nakon jakih grmljavinskih nevremena i obilnih kiša, oluja zahvatila i savezne države Michigan i Ohio. Vjetar je puhao i brzinom do 140 km na sat. Zbog toga je oko 700.000 ljudi ostalo bez struje. Neka su područja bila poplavljena. Istoga dana tornado je pogodio okrug Ingham, Michigan, odnijevši živote najmanje petero ljudi. U državi Illinois očevidac je snimio neobičnu pojavu, neprekidne munje. A velika tuča je padala i u Saudijskoj Arabiji i Austriji. Snažna oluja koja je počela 25. kolovoza navečer i nastavila se do 26. kolovoza zahvatila je nekoliko europskih zemalja. Njemačku, Španjolsku, Italiju, Češku, Slovačku. U Španjolskoj i Njemačkoj nevrijeme je pratila nenormalno velika tuča. Deseci tisuća kućanstava ostali su bez struje. U međuvremenu je na Tihom oceanu jačao tropski ciklon Saola, koji je u vrijeme 26. kolovoza već ojačao u tajfun druge kategorije s udarima vjetra do 216 km na sat. Svi ovi događaji događali su se neprestano, dan za danom, bez pauze između tih moćnih manifestacija prirode. Nakon ovoga što ste vidjeli, zar ne shvaćate kojom se katastrofalnom brzinom klima mijenja? Shvaćate li da ako se pitanje klime odgodi za kasnije, to kasnije možda nikada neće doći? Moć i snaga klimatskog kerbera raste. Vrijeme je da razmislimo o konsolidaciji cijelog čovječanstva i stvaranju uvjeta za punu slobodu djelovanja za znanstvenike, osiguravajući im pristup svim podacima za istraživanje i za rješavanje klimatske krize. A ako još niste čuli apel Nasinog i Cernovog znanstvenika Egona Čolakijana upućenom cijelom čovječanstvu, preporučujemo vam da ga pogledate.